Općina Sirač drugu godinu za redom stipendira studente sa svog područja. Ove će godine za tu svrhu općina Sirač i Kamen Sirač izdvojiti 140.000 kuna. U prostorijama općine Sirač održano je potpisivanje ugovora i prijem za nove stipendiste. U tijeku ove godine smo stipendirali 9 studenata, međutim tu moram naglasiti da smo vidjeli jednu manjkavost našeg pravilnika i ove godine smo dopunili da stipendiramo i srednjoškolce. Zanimljivo je da se na raspisani općinski natječaj za stipendije, iako je to njime bilo predviđeno, nije javio ni jedan srednjoškolac. Za srednju školu smo namijenili 400 kuna mjesečno, 10 mjeseci, a za fakultet smo namijenili 900 kuna, odnosno 9.000 za 10 mjeseci. To je jedna naša pomoć ljudima, mladima koji trebaju ovdje ostati i to nam je poanta i cilj cijelog tog projekta. Novac od stipendije studenti uglavnom troše na kupovinu literature, kao i pokrivanje dijela troškova stanovanja. U današnje vrijeme jako teško upisati fakultet zbog sve te recesije, znači krize što vlada. Pa taj novac planiram naravno na tu godinu, da mi bude lakše. Planiram ga na to potrošiti. Mislim da je to najbolje. Pored ovih novih 9 stipendista, općina Sirač stipendije isplaćuje još 3 studenata koji su stipendije dobili prošle godine.